Turnir za stepenče u katedralu održao se uz poštivanje svih epidemioloških mjera, a prikupljena sredstva plaća se na račun obnove Zagrebačke katedrale, koja je stradala u potresu 22. ožujka, ističe Frajko Skoko. Stvarno su velike potrebe, onda normalno Dompes već može, iako ne završen, pomalo pomagati, pa smo odlučili da počnemo sa Zagrebačkom katedralom, jer ona je na neki način srce cijelog našeg naroda, a osobito je li od kada je pokupan u njoj kardinal Stepinac, pa postao blažen i uskoro se nadamo naravno i da će biti svetac, tako da ta katedrala puno više znači, osim, amore, samo da je katedrala i da je lijepa. Pa zato smo htjeli da počnemo iz Dompesa s pomoći obnove naše katedrale. Pobjednik jučerašnjeg dana je Toni Vranjić. Turnir je bio jako odličan, jučer je bilo točno 66 igrača, bili su raspoređeni po grupama. U grupi su bila po tri igrača gdje je samo prvoplasirani prolazio dalje. Dalje se otvorilo u šemu 32 gdje se ždrijebalo ko će sa kim zapast. Dalje ono kao fazi imao sa najviše sreće, eto, osvojio sam jučerašnji dan, petak. Sudionici se dobro zabavili, ali učinili dobro djelo. Došao sam na turnir malo da se razgiba, malo tjelesno aktivno i naravno da se pogune koliko može, malo druženje. Tako. Kako ste zadovoljni tijekom turnira? Pa evo, početak je super, baš nisam odavno igrao stolni tenis, zanimljivo je, tako super. Frajko je posebno istaknuo važnost Zagrebačke katedrale, te koliko je ona zapravo važna za hrvatski narod. Turnir je tio nekako posta poruku da nas ima Hrvata, katolika, diljem svijeta, nekih se govori 6-7 miliona i sav Božja obnova, naravno treba sudjelovati u svim obnovima i pokazuje i naš narod i svi narodi solidarnost u stradanju, potresa, drugim velikim nedaćama. Međutim, mislim da je obnova katedrale može nas povezati kao narode, osobito katolike Hrvate i da nekako participiramo, sudjelujemo u obnovi katedrale, a tako nekako i okupljamo se kao narod da, oko neke, ajmo reći, vertikale. Na turniru je nastupilo preko 150 igrača, a najboljima su uručeni pehari i knjige o Alojziju Stepincu.